prekostra se napuniti točno mjesec dana kako smo ovdje predali 820 tisuća potpisa za dvije referendumske inicijative, 410 tisuća za svaku. Nama je bilo dovoljno mjesec dana uz šačicu volontera sve to prikupiti, sistematizirati, pročešljati. Evo, preko straje mjesec dana, uz tisuće i tisuće ljudi zaposlenih u državnim javnim službama, još nije ni počelo prebrojavanje. Budući da u prošlom tjednu COVID potvrde padaju, gotovo domino efekt se stvorio u cijeloj Europi i u svijetu, da je u ponedjeljak čak i vrlo rigorozna Slovenija ukinula potvrde, a da su već napravljeni izračuni da nas tjedno koštaju oko 100 milijuna kuna, ja pozivam vladajuće, ukinute koliko je još danas COVID potvrde, a mi ćemo se praviti da to nije zbog našeg referenduma i pritiska koji je ostvario.